U utorak u popodnevnim satima došlo je do urušavanja zida koji pripada vrtu Ljetnikovca Skočibuha. Detalje nam je otkrila ravnateljica Dubrovačkih knjižnica, institucije koje je taj objekt dan na upravljanje, iako je u vlasništvu Republike Hrvatske. Otprilike nekih 20 metara zida se je urušilo. S obzirom da se radi o Ljetnikovcu iz 16. stoljeća koji je zaštićen spomenik kulture, mi smo odmah jutros kontaktirali konzervatorski odjel u Dubrovniku, odnosno njegovog pročelnika gospora Ivana Alduka, i konzervatori će sutra ujutro izaći na teren i napravit će očevid. Bjelokosić kaže kako se i knjižnicama i konzervatorima samo inicijativno javio investitor koji se obvezao sanirati nastalu štetu po smjernicama konzervatora. Evo što su nama iz obitelji Mijović poručili u pisanom odgovoru. U cijelosti smo poštivali posebne uvjete svih javnopravnih tijela i pri izvođenju radova odmaknuli se nekoliko metara od ogradnog zida Ljetnikovca Skočibuha. Neposredno uz sami zid nisu izvođeni nikakvi radovi, niti se u tom dijelu nalazi bilo kakva infrastruktura, što se možete i sami uvjeriti. Stručne i ovlaštene osobe će utvrditi kako je do toga došlo, a mi smo voljni sudjelovati u sanaciji bez obzira ima li naše odgovornosti ili ne. Upit smo poslali konzervatorskom odjelu Dubrovniku, no uputili su nas na Ministarstvo kulture i medija, od kojih još nismo dobili povratnu informaciju. Svakako je bitno da će djelatnici sutra sukladno dogovoru izaći na teren i utvrditi stanje, nakon čega će se znati kolika je šteta, ali i koliko će trajati sanacija. O uzroku urušavanja za sad se može samo nagađati. Vjerojatno su se poklopilo nekoliko uzroka. Jedan je što se u neposrednoj blizini samoga zida iskopavala zemlja, pa se tu nekako poremetila statika. Onda padala je kiša dosta dugo. Pretpostavljam, zid je star. Sad je li trebalo možda zaštititi nekako blizinu zida da do toga ne dođe, vidjet ćemo što će sutra reći konzervatori, oni su za to stručni, svakako zid će se sanirati i ja se nadam u što skorije vrijeme. A Bjelokosić dodaje kako se nada i skoroj sanaciji samog Ljetnikovca, no to ipak ovisi samo volji države, a s obzirom na to da je riječ o vrijednom povijesnom objektu, ostaje za nadati se da će to prepoznati i oni koji su za to odgovorni.